Poštovani gospodine predsjedniče Hrvatskog sabora, kolegice i kolege zastupnici, možda ćemo u ovom saboru uskoro imati raspravu o izmjenama i dopunama našeg Poslovnika, nešto je o tome razgovarano na predsjedništvu Hrvatskog sabora, ukoliko se nastavi politika podržavanja ne samo izjava nego i konkretnih akcija koje u hrvatsko društvo žele uvesti segregaciju odnosno na predrasudama utemeljeno razdvajanje ljudi, ne bi me iznenadilo kada bi netko predložio u tom Poslovniku da se uvedu posebna pravila za one koji su prestali zasluživati uvažavanje njihovog dostojanstva, a to su zastupnici HDZ-a baš kao što su to u stvarnom životu naši članovi, pristaše, glasači i simpatizeri koji nas ovih dana zovu i pitaju možemo li i hoćemo li nešto napraviti da ih se od takvih postupaka i takvih napada i takve diskriminacije zaštiti. Jer slijedom toga što neki u posljednje vrijeme rade, u Poslovnik bi se mogla uvesti odredba da HDZ-ovi zastupnici nemaju pravo na repliku i ispravak netočnog navoda jer sve što se njima kaže gola istina. Da nemaju pravo na povredu Poslovnika jer nema te uvrede koju nisu zaslužili, pa tako ne može biti ni odgovornosti za one koji ih vrijeđaju, jel tako? U stvarnom životu to bi trebalo vrijediti i za sve one koji se uz HDZ vežu, pa onda i za naše obitelji ili ne daj Bože glasače. Takve treba posebno tretirati jer da njih nije bilo, ne bi bilo problema. HDZ ne bi bio na vlasti, ne bi vjerojatno bilo ni pandemije ni potresa, a onda ni potrebe da kao svako društvo pogođeno ovom pandemijom i ovim katastrofalnim potresima raspravljamo o pravu na rad, ograničavanju tog prava radi zaštite života i zdravlja ljudi. A ovako, kad ga već ne možemo zabraniti, što su kao ideju komunicirali neki predsjednici parlamentarnih stranaka u Hrvatskom saboru, uoči ovih izbora, možda ne bi bilo loše. Možda ne bi bilo loše na vrijeme poručiti ljudima koji HDZ podržavaju da to ne smiju učiniti jer bi mogli ostati bez temeljnih ljudskih prava i prava na poštivanje i dostojanstvo. Već smo svjedočili o prijedlozima da nam u crkvama treba uskratiti pričest. Našu djecu sutra možda neko neće primiti u dućan, pustiti u dućan ili će ih izbaciti iz tramvaja jer nisu predvidjeli mjesta za obojene. Da, za obojene mržnjom koju neko usmjerava na njih i na sve ono što je vezano uz HDZ. Iako sam član HDZ-a koji nije savršen, kao što nije savršena niti jedna stranka ili grupa ljudi bez obzira na osnovu koja ih okuplja, i po svima za koje vidim da im takve ocjene ne smetaju, pripadam ljudskoj podvrsti vrijednoj prezira i gaženja, imam uvjerenje, možda ne izgleda da ih artikuliram dovoljno snažno i tvrdo, jer ne galamim i ne vičem poput svog kolege Sačića ili nekih drugih zastupnika, ali vjerujem u hrvatskog čovjeka, vjerujem u slobodnu i demokratsku Hrvatsku. Snagu i zrelost hrvatskog društva, kada već snage i zrelosti nema u brojnim političkim krugovima. I nisam ja i nismo mi u HDZ-u preosjetljivi. Trpimo i spremni smo trpjeti različite vrste uvreda. Mogu podnijeti da me neko naziva pripadnikom iskvarene partitokracije i korumpirane, odnarođene, čatoličke klase izdajničkih političara. Nagledao sam se plejade beznačajnih, više ili manje značajnih političara, ljudi koji svjesno i nepotrebno lažu, iskrivljuju, pretjeruju i druge na temelju neistina i laži ponižavaju. Takve politike, poštovane kolegice i kolege, imaju svoje željene i neželjene posljedice. Jedna od posljedica takvih politika i junaka koji se na takvim politikama dokazuju je svrstavanje s onu stranu ljudskog i građanskog integriteta stotina tisuća članova i pristaša jedne stranke. Dakle, ne,
Ne mogu se društveni odnosi i napetosti rješavati otvaranjem prostora za govor mržnje, zato pažljivo orimo tlo i pazimo što sijemo. Hvala vam lijepo.